Ovogodišnja radionica 3D printanja je zamišljena zapravo kroz 5 dana tijekom kojih će polaznici imati priliku naučiti o 3D printanju, kako izmodelirati svoj model, pripremiti ga i printati. Ove godine smo se fokusirali na igre, društvene igre, osmišljavanje, dizajniranje svoje igre i printanje. Ne trebaju zapravo znati ništa o 3D printanju i tijekom ovih 5 dana je zapravo i cilj naučiti ih, odnosno približiti im samo tehnologiju, kako stvari funkcioniraju, odnosno kako printeri rade, što s njima sve možemo napraviti i zapravo motivirati ih da i u buduće se odvaže napraviti nešto svoje, nešto novo i njima i prijateljima zanimljivo. Pa ili će, moći će odabrati hoće li biti to nešto što njima poznato, kao na primjer isprintani križić kružić ili personalizirani čovječane ljutise, možda nekakav spremnik za karte, uno, briškulu i trešet, što god zamislimo, nema granica. Pa krenulo je prije prilike prošle godine, negdje u ovako isto vrijeme. Moja nona je vidjela kao članak, pa me je to pitala, pa sam se malo zainteresirala, pa sam malo pretražio na internetu i sve mi se to činilo neko interesantno. Printao sam zapravo ne toliko puno modela. Uglavnom sam pomagao pri printanju i tako. Modelirao sam otprilike 20 modela. Uglavnom figurice za neku igru, kockice, neki kao mali robote, to je uglavnom to, da. Zanimljivo mi je, ne znam zašto, zato što imam nekakve veze s informatikom. Počeo sam otprilike u Kraljevici, tamo je bila neka ljetna radionica. Samo što nismo radili na ovom Tinkercadu, nego smo radili u 1-2-3D dizajnu. Za sad samo radim figurice za čovječene ljutice. Pa u svake godine smo zapravo nekako usredotočeni upravo na to širenje zapravo ideja i promoviranje uopće korištenja tehnologija kako bismo stvorili nešto svoje i nešto zanimljivo, zabavno. Po broju prijavljenih ove godine ima jako puno zainteresiranih, a inače te radionice su u pravilu jako posjećene i uvijek bude puno prijavljenih, možda se čak češće i traže mjesto više. U samom nekom početku ponekad je djecu možda strah jer je to ipak njima nepoznat uređaj, ne znaju naravno kako s njim baratat, ali djeca su zapravo uvijek otvorenija za isprobat nešto novo, zanima ih, uvijek pitaju rado, dosta su onako interaktivni, imaju puno pitanja, htjeli bi odmah probat uglavnom, ili ako ništa promatraju pa onda drugi put dođu pa se već nekako ojunače za probat.